Poštovani gledaoci, dobar dan. Danas je u našoj zemlji prognozirano pretežno sunčano vrijeme. Povećana pojava oblačnosti očekuje se u popodnevnim satima. Puhaće slab vjetar s sjevernog smjera. U istočnoj i centralnoj Bosni nedjelja će protjecati uz suho i sunčano vrijeme. U popodnevnim satima očekuje se kratkotrajna oblačnost. Dnevni maksimum iznosit će 32 stepena u Zvorniku, a nešto svježe, ali i dalje ugodno očekuje stanovnike Sarajeva 28 stepeni. Novi porast temperatura uslijedit će također u prvom dijelu dana. U Semberi i Posavini porast atmosferskog pritiska uzrokovaće sunčani intervali. Čini se da konkretnih zahlađenja još uvijek nema na vidiku. Danas će dominirati ugodne temperature zraka od 30 i 32 stepena, dok će jutarnji iznositi 15 stepeni. Na zapadu i sjeverozapadu sunčani intervali neće izostati. Nad cijelom regijom prognozirane su sunčeve zrake, dok će od jutra biti prisutna blagana oblaka. Temperaturno kretanje iznosit će od najniže 28 stepeni u Cazinu, dok će dnevni maksimum biti 2 stepena više u Banja Luci i Prijedoru. U Hercegovini danas sunčano. Blagana oblaka očekivana je od popodneva, ali neće uzrokovati kišu. Jutarnje vrijednosti zraka nešto više nego prethodnih dana, te će iznositi oko 17 stepeni, dok će živa u termometru dosezati do najviše 33. podioka u Mostaru, zatim u Konjicu i Međugorju 32. Kišovito vrijeme u Hrvatskoj očekivano je samo u ponedjeljak u Zagrebu. Danas pristiže stabilna ciklona koja će uzrokovati povećan priliv sunca. U susjednoj Srbiji još danas izrazito toplo, a već od sutra će uslijediti blago zahlađenje koje će snižavati dnevne temperature zraka. Nestabilno vrijeme i kiša bit će prisutno u Ljubljani i Skoplju u ponedjeljak, dok je u ostatku gradova regije prognozirano razvedravanje i toplije vrijeme. Toliko o vremenskim prilikama. Želim vam ugodan ostatak dana uz OBN televiziju.